Zašto ne biste iznadili vašu voljenu osobu jednim od ponuđenih izraza? Dakle, predstavljamo vam deset načina da kažete volim te na engleskom jeziku. Pod 1. I love you – volim te. Ovo je jedan od osnovnih izraza koji se koristi kada želite nekome da kažete da ih volite – ovo ne mora da bude vaša djevojka ili momak ili supruga ili suprug. Ovo može da bude i vaša majka, otac, brat, sestra i tako dalje. Dakle i njima možete da kažete I love you. Volim te. Pod 2. I like you a lot. Mnogo mi se sviđaš. Dakle nije kao I love you, nije toliko jako. Među tim i like you a lot se može reći djevojci ili momku koji vam se dopada. Dakle, I like you a lot. Mnogo mi se sviđaš. I možda jednog dana preraste u I love you. Dakle, I like you a lot jednog dana može da postane I love you. Kada nekome želite da kažete da se zaljubljeni u njih, onda možete to da učinite na ovaj način. I am in love with you. Zaljubljena sam u tebe. Dakle, I am in love with you. Zaljubljena sam u tebe. Kada želite nekome da kažete da vam se možda sviđaju, onda to možete da uradite na ovaj način. I've got feelings for you. Osjećam nešto prema tebi. Dakle, I've got feelings for you. Kada ste ludo u nekoga zaljubljeni, onda možete im reći I'm head over heels about you. Do neba sam zaljubljena u tebe. Dakle, I'm head over heels about you. Do neba sam zaljubljena ili zaljubljen u tebe. Dakle, I'm head over heels about you. U prevodu je nebitan rod pošto se odnosi na oba pola. Dakle, iako sam ja u prevodu stavila zaljubljena, može da bude i zaljubljen. Dakle, na engleskom jeziku se ništa ne mijenja. I adore you. Pod šest. Dakle, Obožavam te. I adore you. Obožavam te. Dakle, kada želite nekome da kažete da ih obožavate, onda ćete reći I adore you. Kada vam neko znači cijeli svijet, kada vam je sve, onda im možete reći You are my everything. Ti si meni sve. Dakle, You are my everything. Pod osam. You are the love of my life. Ti si ljubav moga života. Dakle, you are the love of my life. Ti si ljubav moga života. Pod devet. I'm yours, only yours. Tvoja sam, samo tvoja ili tvoj sam samo tvoj. Dakle, I'm yours, only yours. I po deset. I'm crazy about you. Luda sam za tobom. Dakle, I'm crazy about you. Luda sam za tobom. I ovo se naravno može prevesti i u muškom rodu, lud sam za tobom. Dakle, I'm crazy about you. Ljubav se uvijek treba da slavi. Ovo je način na koji možete da čestitate Valentinovo, vašoj omiljenoj osobi na svijetu. Dakle, Happy Valentine's Day, my love, I love you. Srećno Valentinovo ljubavi, volim te. Dakle, u mjesto I love you možete da upotrebite bilo koji izraz koji smo mi naveli u ovom videu. primjer Happy Valentine's Day, my love, I adore you. Ili, I'm crazy about you. Ili, you are my everything. Ti si meni sve. Dakle, Happy Valentine's Day, my love, I love you. Srećno Valentinovo ljubavi, volim te. I to bi bilo to. Nemojte zaboraviti da nas preporučite vašim prijateljima, da pritisnete na crveno dugme subscribe kao i na malo zvono pored toga, kako biste dobijali obavještenja o svim našim novim objavama. Hvala vam.